reakciju da se uključe na neki način kao ovdje sad nema puno recimo javnosti, u stanovništvu općine ima u principu ljudi koji su vezani i uz projekte, uz politiku i uz vođenje i organizaciju nekakvih uprava i evo, cijelog života bih ja rekao na otoku. Stoga posebno se zahvaljujem svim ovdje prisutnima i od načelnika grada Krka i naravno županije, izvođača radova, svih onih koji su uključeni u ovom. Poziv je javnosti, stanovništvu da se uključi u bilo kakav napredak općine, pa čak i onaj politički način, jer sve ide kroz politiku na kraju, kroz dobre ideje koje se poslije na neki način sabiru na jednom mjestu, a to je u općinskom vijeću i u upravi koja poslije mora postupati po odredbama općinskog vijeća. Postoji jedan manjak interesa za društvene aktivnosti, ako već onda su to one u smjeru udruga ili nekakvih mjesta kao mogu i nešto svoje privatno napraviti uz nešto što rade društveno. Neka već ako to hoće tako, ali neka bude izražena ta jedna društvena dimenzija. Dakle, mi ovdje, kogod se bavi, u principu skrbimo za društveno, kogod je ovdje prisutan se na neki način skrbi i za društveno, ne samo za privatno. I poziv bi bio da to čine u čim većem omjeru, da se ljudi jednostavno shvate da bez jednog takvog načina i pristupa životu neće biti bolje. A vremena su sve lošije, to je vidljivo i evo, baš posebno mi je sad zapravo na neki način za misli ovo što je se dogodilo u Los Angelesu. Dakle, u jednom najmodernijem gradu, u jednom modernom mjestu u kome je bogatstvo bilo, bilo neizmjerno, dogodilo se takva jedna pošast požara koju niko nije mogao spriječiti, čak ni američka vojska. Dakle, želim reći, ako nam to nije pouka, onda ne znam šta je.